iscrpljeno. Krlju heroja i mučenika kroz povijest mog i tvog naroda, koji su samo željeli čuvat svoje, volili svoje obitelji, poštivali druge ljude, ali iskreno i često želili braniti svoj dom. Danas ja i ti možda i šetamo po tim kostima da nismo svjesni, no to je manji problem. Puno veći problem je zaborav. Ja i ti se možda sjetimo jednom godišnje, možda se nekad i pomolimo za njih. Ali njihova slika, zar ne bi trebala živjeti u meni u tebi? Zar i danas nije vrijeme kad bi ja i ti trebali polagati svoje živote, za svoju obitelj, za svoga Boga, za svoju domovinu? Nikad više, kako smo morali polagati s puškom u rukama, kad su majke ispraćale svoje najbolje sinove, kad smo davali svoju najbolju djecu, kad su mnoge žene i mnoge obitelji ostale ucviljene. Jesi li ti danas hrabar da kažeš da je to sve uzaludno? Ali moj narod, poput Ilijinog vremena, kao da luta, kao da nije siguran. I ovih dana smo se mogli uvjeriti u to. Da dolazi jedna hrpica ljudi u jedno naše čestito i ponosno mjesto, u centar i srce naše Imotske krajine, izruguje se sa svim što je sveto. Sa crkvom, sa ustavom naše republike, sa našom zastavom, s našim herojima i mladićima, sa svima onima koji su davali svoje živote. U jednoj sredini, pod Biokovlju, koje je puno krvi, jame koje su bez broja, ukope koji su bili bez broja, majke koje danas traže svoje. E kakve to veze ima s vjerom? Pa vrlo jednostavno. Kad uzmeš križ, pogledaj šta piše poviše Isusove grave. Isus Krist se nije sramio reći kome pripada, kome služi i s čijeg je naroda. Iako ga njegov narod možda baš i nije najbolje prihvatio. Iako dok je Isus bio dobar prema njima sve je funkcioniralo. A kad je Isus tražio da se žrtvuju, da se trude, da se pokušavaju biti što bolji ljudi, onda su ga polako odbacili. Vjeruj mi, ni blizu Isusa Krista nisam, ni blizu svetog Elije. A sam danas dužan tebi ode govoriti da čovjek koji Boga voli isključivo svoju ljubav prema Bogu ne pokazuje kapelicama, i to je bitno. Ne pokazuje hodočašćima, to je još bitnije. Ne pokazuje svojim javnim križanjem i nosenjem križeva, što je jako bitno. Najviše to pokazuje svojim životom. Ajde budi dobar otac, ajde budi čestita majka, ajde budi dobar i pobožan svećenik. Ajde malo živi Boga, a nemoj o Bogu pričat. Ajde na taj način pokaži da cijeniš i poštuješ sve one koji dan danas na jedan način podnose strahote rata. Ne mogu, a ne vratit se na to. Hrpica ljudi, pred mnoštvom ljudi, izruguje se sa svim što je sveto. Gdje smo ja i ti u toj priči? Kako ja i ti to prepuštamo? Vrlo jednostavno. Jedan pametan čovjek koji nije bio vjernik, rekao jednu super stvar koja meni ko svećenik je definitivno motiv u životu. Da bi zlo vladalo svijetom, da bi loši ljudi bili na velikim pozicijama, bitno i potrebno je samo da dobri ljudi ne čine ništa. I ja te doživljavam kao dobrog čovjeka. Sebe doživljavam kao dobrog čovjeka, neka ti to zvuči bakato. Ali očito ja i ti još puno na sebi moramo raditi. E tu ti Sveti Ilija može biti itekako pokazatelj. Nije Sveti Ilija samo sklopio rukice, nakrivio glavicu, bio svet i eto mi ga proglasili svetim. Prošao je on svoju katarcu i odbacivanje od Boga i svoja lutanja i zaboravljanje svog naroda. Sam sebi želi oduzeti život, čuo si u prvom čitanju. Želi je uteći od Boga, ali od Boga se pobjeć ne može jer Bog je ljubav. Da li ti poštuješ Boga? Da li ti je Bog bitan i važan? Je li Bog sastavni dio tvog života? Što ti predstavlja tvoja obitelj? Da li si svjestan da svaki dan u životu kojeg imaš je jedan novi dar? Da li si svjestan da to što ja kao svećenik danas stojim ovdje slavim svetu misu, isključivo je zasluga heroja i junaka koji su svoje živote dali, čija je mladost prestala, čiji su snovi ugašeni? Da li si svjestan da taj ponos i te snove ja i ti danas imam priliku nastaviti? Da li si svjestan da te majke u meni i u tebi gledaju te svoje sinove i svoje muževe? Zašto smo se povukli? Zašto je ponosa nestalo? Zašto nam žar slabi? Ne znam, odgovori sam za sebe. Ja sam ponosan na to što sam svećenik. Ponosan sam na to što pripadam svom narodu. Ponosan sam na svakog onog čovjeka koji čestito i pošteno danas obavlja svoj posao. Zašto dopuštamo onda rulji, možda malih, sitnih ljudi koji unose sitničavost? Pa zar misliš da je ljudima koji su ode, a prolazio si jutro s ovim putem, bilo lakše, koji su krvavo odgajali u ovoj teškoj i surovoj planini, punoj krša i kamena? Misliš da je njima bilo jednostavnije? Misliš da su oni također smatrali kako će na kraj mjeseca nešto dobiti? Ma radio je i mučio se, nije znao hoće li imati blagoslova u tome. Trudio se i obnavljao i na jedan način svojim rukama stvarao, dođe jedna loša godina, uništi sve. A doma žena, a doma djeca koju ti nešto moraš doniti. Svako vrijeme nosi svoje breme. Zato, dragi prijatelju, ono što ti ja danas želim kazati, što želim da poneseš u svom srcu, budi ponosan, budi čestit. Svoj obraz nemoj gubiti na sitne ovozemaljske i svjetske prohtjeve. Nemoj da te tvoja požuda i tvoji nagoni otjeraju daleko od svega onoga što je sveto. A nažalost, i ovo neki dan je pokazalo da itekako smo, nažalost, daleko od toga. Da smo spremni možda puno i šutjeti i prešutke odobravati ono što ne volimo. Zar na jedan način itekako nije bitno i danas sačuvati našu obitelj?
Ovih dana slučajno sam naletio na jedan tekst. Jedna vrlo poznata osoba. Po četvrti put sretno se ženi. Ej, po četvrti put. Zar si ti glup koji imaš jednu ženu? Zar si ti glupa koji imaš jednoga muža? Zar si ti nesposoban svećenik koji si cijeli svoj život predao svom narodu, svom Bogu? Ne, prijatelji dragi, to je očito pokazatelj da ja i ti malo moram promisliti o sebi. Što smo, tko smo i što to imamo? Čemu nam služe sakramenti i što u našem životu predstavlja vjera? Inače, sve će se svesti na ovo. Jedan put, dva puta godišnje, za Božić i Uskrs, možda rađe ostaneš ispred crkve, možda i danas koristiš priliku za prepričavanje nekakvih događaja, možda i velike svetkovine koriste da se ja i ti upoznam, da prokomentiramo što se dogodilo u proteklih godinu dana. A Gospodin kuca, a Gospodin dolazi, a Gospodin nešto od mene i od tebe traži. Zato, dragi prijatelju, neka te dobri Bog čuva, neka te dobri Bog blagoslovi, neka te dobri Bog prati. A zagovor svetoga Elije potreban je meni i tebi. Pogledaj dobro i zapamti ovaj vrhunac. S vrhunca se sve bolje vidi. Pogledaj divote i ljepote koje imamo. Zar misliš da to vrijedi par ljudini škuda? Zar misliš da se tako lako može napuštati očinski dom i tražiti nekakvu budućnost u nekakvoj zemlji koja te ne voli, koja te ne prihvaća i koja ćeš uvijek biti stranac? Ja znam na poseban način da je mladim ljudima teško. Ja znam da bi željeli sebe ostvariti, ali ništa teže nije bilo generacijama prije. Ništa mučnije nije bilo onima koji su živjeli prije nas. Ali potrebno je izdržati, potrebno je biti čvrst, potrebno je biti jak. E u tome ti sveti Ilija itekako može biti pokazatelj. Oznaka muškarca, oznaka čovjeka koji je čuvao i volio svoj narod, koji je bio spreman i svoj život, a nije uvijek bilo tako. Zato moli Boga, kaj se za svoje grijehe, Boga traži oproštenje, voli i budi vjeran svojoj obitelji, poštuj i česti svoj narod, nemoj da ti jedna ruka bude na srcu dok himna svira druga ruka u njegovom džepu. Nemaš pravo na to. Čestit, pošten i ponosan, to je ona slika koju ja i ti trebamo donijeti u nebo. Jer siguran sam da ćemo su nebo pridružiti aleji svih onih koji su ginuli za svoje ideale. Da li ja i ti danas znamo što je ideal? Ne znam. Ostavljam ti to za sebe da odgovoriš sam. Ja znam što je moj ideal, u tome sam sretan. I svaki dan sam ponosan na to što sam svećenik i uživam u svom pozivu. Ja bih želio da ti tako uživaš u svojoj obitelji, u svom narodu, sa svojom djecom, sa svim onim koji su ti bitni i važni. S tim mislila, neka dobri Bog meni tebi da snage u zagovoru svetog Ilije kojeg danas slavimo, da možemo ustrajati u dobru i neka nas prati na svim našim životnim putevima.